Poštovani čitatelji portala Javno Ba, nalazimo se u Posušju, gdje je ovog utorka stigao nezakonito imenovani tim za reviziju koji vrši super reviziju branitelja. Iako je bila najavljena četveročlana delegacija koja je trebala jutros negdje oko 9 sati doći u ovdašnji ured za pitanja braniteljske populacije, odnosno ured za obranu općine Posušje, došli su tek negdje oko 12 sati, odnosno iza podne, i nisu došli u punom sastavu, ono što se kaže, jer falio je gospodin Rado Pejić. Došlo je troje njegovih kolega. Skupili su se i predstavnici udruga braniteljske populacije s prostora općine Posušje, koji su skupa s njima ušli kod gospođe Janje Čamber u ovdašnji ured za obranu. Tako smo i mi iz portala Javno Ba došli i htjeli postaviti par pitanja za gospodina Pejića, međutim, gospodina Pejića nije danas bilo ovdje u Posušju. Pored njega najavljeni su bili još Meliha Vatić, inače koordinatorica nezakonito imenovanog tima, suprotno zakonu i pravilniku o imenovanju timova za reviziju, jer uopće nije u vrijeme rata sudjelovala u bilo kakvim postrojbama. Do sada je bila angažirana kao volonter. Zatim Anel Omanović, član nezakonito imenovanog tima, koji potpuno isto kao i Meliha Vatić nije uopće bio pripadnik bilo koje postrojbe u vrijeme Domovinskog rata. Također do sada bio angažiran samo kao volonter. Čitatelji portala Javno Ba, nastavljamo s pričom iz Posušja. Kao što vidite, nalazimo se na ovom prekrasnom zdanju stadiona Mokri Dolac. Ukratko još da kažemo da su pored gospode Melihe Vatić i Anela Omanovića u timu za koordinaciju koji je danas posjetio općinu Posušje trebali biti Daniel Petrović i Rado Pejić. Rado Pejić nije došao, kao što su nam rekle njegove kolege. Daniel Petrović je došao. Što se tiče te osobe, nemamo nikakvih konkretnih podataka o njemu, ali evo, mi smo ga mislili pitati da su nam gospoda dopustili da nam kaže u kojim postrojbama je isti bio u vrijeme rata, da li zna da je nezakonito imenovan u tim za reviziju. Ako zna, zato će kazneno odgovarati, ako i ne zna, isto će odgovarati. Što se tiče spomenutog gospodina Rade Pejića, ako ga možemo karakterizirati kao gospodinom, on je također član tog nezakonito imenovanog tima, a njemu smo bili namijenili nekoliko zanimljivih pitanja. Primjerice, mislili smo ga pitati da li je bio pripadnik HVO-a, ako jeste, gdje je bio, koliko je vremena proveo u HVO-u i u kojoj postrojbi, na temelju kojeg zakona radi super reviziju obrazaca FMB2, zašto svjesno ignorira presude Ustavnog suda Federacije BiH, koji je poništio i osporio članove 5, 7 i 9 zakona o reviziji. Dragi čitatelji, nastavljamo s pričom iz Posušja. Nastavljamo s postavljanjem pitanja za gospodina Radu Pejića, odnosno s onim pitanjima koja smo gospodinu mislili postaviti, a nažalost nismo bili u mogućnosti, pošto isti nije došao danas u Posušje. Možda nije došao baš iz razloga što je znao da dolazi ekipa našeg portala, pa su mu njegovi doušnici, kojih ovdje, hvala Bogu, u Posušju ima kao i u ostalim hercegovačkim općinama, javili za nešto tako, te stoga nije čovjek došao. A ta još pitanja koja smo istome mislili postaviti jesu primjerice pitanje vezano za njegovu stranku, odnosno partiju. Mislili smo ga pitati da li je član HDZ-a, da li je bio predsjednik općinskog odbora HDZ-a Tuzle, da li je danas vijećnik tog istog HDZ-a u općinskom vijeću Tuzle, da li je bio čak i ministar pravosuđa u Tuzlanskoj županiji kao kadar HDZ-a i kako je moguće da kao pravnik, a i Hrvat, svjesno sudjeluje u nezakonitim radnjama i privatnoj reviziji Zukana Heleza. Zato, gospodine Pejiću, još vas pitamo, da li ste se pred Zukanom Helezom i ratnim zločincima koji sjede u njegovom ministarstvu javno hvalili riječima: nas su Hercegovci sjebali u ratu,
E sad ćemo im sve to vratiti i sve što možemo ćemo izvesti iz prava. Da li vas je u ovoj nezakoniti tim za reviziju preporučila vaša dobra poznanica Senada Bakotić? Koliko mjesečno novaca inkasirate za svoju lojalnost Helezu, svjesno kršeći zakone i ignorirajući presudu Ustavnog suda Federacije BiH? Da li stranka koje ste član zna kakve sramotne radnje provodite? Da li vas je barem malo sram zbog ovoga što radite i mislite li da doista će pripadnici HVO-a dopustiti da se jedan Helez preko vas i sličnih podobnih Hrvata življava na njima? I evo na kraju današnje priče iz Posušja vraćamo se na početak sami zbivanja. Dakle, jutros nekad 9 sati najavljen je dolazak koordinacijskog tima za reviziju ministra Zukana Heleza, no gospoda su došla tek neke iza podne. Mi smo došli na poziv pojedinih braniteljskih udruga iz općine Posušje. Ljudi su nas fino primili, ugostili, počastili. Tako smo došli u ured obrane skupa s njima i sa spomenutim timom za koordinaciju revizije braniteljske populacije i počeli smo sa snimanjem samih događaja, što ćete vidjeti evo u završnom dijelu ovog video priloga. No, nismo nažalost mogli ostati do samoga kraja, zapravo vrlo brzo na zahtjev jednog od prisutnih članova udruga, ne znamo o kome se radi, možete vidjeti osobu koja se tu pojavljuje u video prilogu, zamolila nas je da napustimo prostorije njihove udruge, odnosno ureda za obranu općine Posušje. Iako to zapravo nije bila molba, već više onako insistiranje, no možda gospodin nije ni znao tko smo da smo s portala javnog, pa možda je mislio da smo došli skupa sa ovim timom, pa ako je to uistinu tako, reći mu nije zamjeriti, no ukoliko je osoba znala o kome se radi i ovako postupila, neka mu služi na čast. U svakom slučaju, evo pogledajte u ovom završnom dijelu što su rekla gospoda o svom dolasku Posušje, a što se stvarno događalo na samom sastanku, pokušat ćemo više doznati ovih dana kako i samog ministarstva za braniteljsku populaciju, tako i od strane prisutnih udruga na razini općine Posušje i županije Zapadno-Hercegovačke. U svakom slučaju, hvala na gledanju, na slušanju i svako vam dobro. Ovo su predstavnici udruga iz Orme za granice, da li su htio doći sa mnom porazgovarati. Porazgovarati sam? Ja. No, no, možemo porazgovarati ovo. Ja imam jednu stranku nešto. Dobro. Što znači rituali? Pa mislim, ne znam koja je potreba sa posebe. Pa sješćina. A ko je od vas, da samo pitam, Rado Pejić? E, on nije prisutan. Nije prisutan. Ima neki osobnik problema, pa nima da dođe. A ste vi svi... Ne, mi smo portal javno ba, pa evo saznali smo za ovo danas, pa smo dobili informaciju takvu da će gospodin Pejić biti tu, pa smo mislili njemu par pitanja vezano za današnju posjetu i tako. To ste morate njega, ne znam. Pa može nam neko od vas odgovoriti na par pitanja, evo, pošto njega tu nema. Pa ne znam, može li da mi završimo prvo, pa da onda, ako šta, pa zanima. Ili pak došli smo poslom službeno. Da, službena su naša pitanja, tako da... Pa ne, ali prvo završimo posao, ali žurimo i da vidimo kako će primiti. Ok, žuri se ni nama, bit ćemo mi tu, čekat ćemo sve, tako da nema problem. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Ljubo Gavran. Šestun vežan. Ovo je delegacija sa mnom, dakle, odred za branitelje pri općinskom vijeću i udruge proistekle iz Domovinskog rata HVIDRA, udruga dragovoljaca i veterana, udruga oboljelih od PTSP-a, udruga maloljetnih. Izvolite, evo svi, možeš navratiti. Kad vi ste imali?
za vaše, za vaše.